Jedno često pitanje kada se radi o radovima u vrtu ovih dana jeste i kada je pravo vrijeme za vađenje crvenog luka iz zemlje. Znate da se mi trudimo da budemo u korak sa radovima u bašti, pa je zato to i tema našeg današnjeg videa. Tokom mjeseca jula počinje berba crvenog luka koji smo sadili u jesen ili u proljeće. Luk posađen u jesen dozrijeti će malo ranije, početkom jula, a onaj proljetni nešto kasnije, polovinom jula. Upravo zato najveći utjecaj na vrijeme kada vadimo luk jeste vrijeme kada smo ga i sadili. Da bi znali da je luk završio sa vegetacijom i kada je spreman za berbu, morate pratiti promjene na nadzemnom dijelu. To je takozvana cima luka. Tokom rasta ona je uspravna, a kada luk prestane rasti i počinje dozrijevati, ona se krene polijegati. Nema potrebe da ga gazite kao što to neki rade. Dok on sam prirodno dozori, sam se i krene prirodno polijegati. Nema potrebe da ubrzavate taj proces. Dakle, čak nije ni potrebno čekati da se luk osuši u gredicama. Polegnuto zeleno lišće je znak da je luk spreman za berbu. Ukoliko ga poberete odmah dok krene polijegati, luk je tada idealan za pletenje vijenaca jer ima dosta lista sa kojim možete plesti. Luk se može još malo ostaviti duže da stoji u vrtu, a nakon polijeganja listovi će se sami malo po malo početi sušiti. Sve savjete o uzgoju luka, naravno, imate na našem kanalu i tu možete pronaći videe o svemu što vas zanima vezano za vrtlarstvo i voćarstvo. A sve što ne uspijete pronaći, pitajte slobodno u komentarima. Kako bi bili u korak sa radovima, zapratite naš kanal, kliknite na znak zvonca kako bi dobivali obavijesti o svakom novom videu. Savjeti su besplatni, pa naše videe slobodno podijelite sa vašim prijateljima. Luk se vadi kada lišće omekša i počne se sušiti, a oko 70% stabljika polegne. Vadi se, što ovisi o sorti, od početka do kraja jula, ali ovisno o vremenu sjetve, brati se može sve do 15. augusta. Treba imati na umu da što glavica duže ostane u zemlji, smanjuje joj se kakvoća i teže se čuva. Preporuka je ipak da se pobere prije nego se svi listovi osuše, a to iz više razloga. Lišće je praktično za samu berbu luka. Primite luk za lišće i počupate. Na taj način ćete brzo biti gotovi sa berbom, ali samo ukoliko zemlja nije previše tvrda. U tom slučaju će vam ipak trebati neko pomagalo kako ne bi oštetili luk. Ukoliko se listovi previše osuše, tada ćete teže vidjeti gdje je rastao luk i imati ćete dodatni posao prekopavanja tla u potrazi za lukom. Na taj način se zna dogoditi i da sve ne poberete, te se dio luka ošteti prilikom prekopavanja, pa to probajte izbjeći. A još jedna mana ostavljanja luka dugo u zemlji jeste da može doći do truljenja plodova. Unatoč velikoj suši i visokim temperaturama, uz odrađene mjere zalijevanja i pravovremene prihrane, ove smo godine jako zadovoljni sa veličinom glavica luka, kao i sa urodom općenito. Postoji i razlika u zrelosti prema sortama luka. Jedne se odmah polegnu čim su zrele, dok recimo jedne sorte ljubičastog luka ostanu uspravne, tek poneki polegnu.
Trenutak zrelosti se vidi po tome što vrhovi listova krenu da se suše. Naravno, dobro je imati posađeno više sorti luka, pa onda možemo da ih uspoređujemo. Ako je jedna vrsta polegla i zrela, to je trenutak da dobro pratimo i ostale vrste kako bi ih ubrali u pravo vrijeme. Ponekad dio luka procvjeta i ode u sjeme, pa tada dio luka ima karakteristične stabljike sa cvjetovima koje se ne poliježu. Razlog cvjetanja luka može biti najčešće ili nepovoljan trenutak sadnje ili prekrupne lučice, to je sadni materijal. O toj temi imate poseban video na našem kanalu. Ukoliko ne skupljate svoje sjeme luka, najbolje je potrgati pupoljke čim zapazite da su se počeli formirati, jer što se cvijet više razvija, to se više odražava na veličinu i kvalitetu luka. Naime, cvijet znači da će luk ostati sitan i da će u većini slučajeva imati i ostatak stapke. Takav luk brzo propada, pa je najbolje da ga potrošite prvog nakon berbe. Ovdje možete vidjeti kako to izgleda luk koji je pustio cvijet i ostao je dosta sitan. U sredini ćemo pronaći ostatak ove stapke, te taj luk neće biti baš ukusan za korištenje. Većinu njegovog središta popunjava ovaj mesnati dio, a ostatak ostaje šupalj. I ovaj luk naravno možete konzumirati, samo je bitno da ga potrošite među prvima jer on ne može dugo stajati. Ukoliko ste pratili naše prijašnje videe o sadnji luka, mogli ste primijetiti da smo jedan dio luka sadili uz mrkvu, zato što su luk i mrkva dobri susjedi u vrtu. Taj luk se pokazao jako uspješnim. Glavice su bile dosta krupne i jako zdrave. Naime, listovi mrkve su radili sjenu oko luka te zadržavali dovoljno vlage. Zato je ovaj luk ovako uspješan. Ovakvim načinom kombiniranja povrća u vrtu štedimo na prostoru i ostvarujemo dobre prinose. Ne znam koliko je moguće da vidite ovdje u videu, ali usporedite sa veličinom moga dlana koliko je krupan ovaj luk. Ove godine smo na vrlo maloj površini uspjeli uzgojiti dosta veliku količinu luka. A luk koji smo malčirali sa slamom je tek posebna priča. Dobili smo luk koji do sada još nismo imali. Malč je čuvao vlagu, a pravilna prihrana je odradila svoj dio posla. Ovo je stvarno razlog zašto uvijek preporučujemo da malčirate, to jest da stavljate slamu ili bilo kakvu prirodnu materiju oko vašeg povrća kako bi čuvala vlagu i biljke će biti jače i zdravije. Nakon berbe luk se odmah iznosi iz vrta. Nekada je bio običaj počupani luk ostaviti nekoliko dana u gredici u vrtu, ali to danas više nije moguće. Naime, s obzirom na visoke temperature, danas je to veliki rizik. Ukoliko ostavite luk izložen suncu, on bi mogao dobiti opekline i početi propadati. Doslovno može da se desi da se luk na direktnom suncu skuha. Vremenski period od nekih sat vremena nakon berbe sasvim je dovoljan da se luk malo osuši kako bi ga lakše očistili od viška ljuski i zemlje. Dakle, luk je potrebno sušiti na suhom prozračnom mjestu gdje ne dopiru direktne zrake sunca, najbolje pod nekom nastrešnicom. Prije spremanja na mjesto gdje ćete ga čuvati, luk mora biti potpuno suh jer u suprotnom može doći do truljenja i propadanja. Prije samog spremanja ili pletenja vijenaca luk očistite od viška zemlje i ovih suhih dijelova ljuski. Tu se misli na ljuske koje su same već krenule da se ljušte i njih je najbolje ukloniti laganim pokretima ruke. Tako očišćen luk može se spremiti u manje vreće za krompir i objesiti ili staviti u za to predviđene sanduke. Te možete na ovaj način da ispletete vijence koje ćete objesiti na prozračno mjesto.
Luk se čuva na suhom, po mogućnosti prozračnom mjestu, ne podnosi jača smrzavanja i tada propada, pa ga nemojte čuvati u takvim prostorima gdje preko zime dolazi do smrzavanja. Redovito provjetravajte prostor, jer samo jedan luk koji ima na sebi trulež ili oboljenje može da zarazi ostale plodove i tada ćete imati puno štete. Ukoliko dio luka proklija na jesen ili tokom zime, posadite ga na otvoreno i imati ćete rani mladi luk. Iako je čuvanje u gajbama najpraktičnije, ukoliko imate mjesta, objesite ga u vijenac. U ispletenom vijencu luk otkidate po potrebi, a vijenac se neće raspetljati. Na ovaj način ne dolazi do truljenja luka, pa je to idealno rješenje za čuvanje. A pored toga, vijenci djeluju lijepo i domaćinski, nekako toplo, i budi uspomene na priče naših baka, na ona prirodi bliža stara vremena. Nadamo se da ste i do sada koristili naše savjete kada se radi o uzgoju luka, te da su vam oni bili od pomoći kako bi ostvarili zavidne količine plodova, te kako bi u njima uživali sve do sljedeće sezone.